još evo, imamo iznenađenje povodom Velike Gospe. Dolazi nam i predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović. Nije naveden u protokolu grada Širokog. Kakva su vaša saznanja, kakav je protokol od predsjednika Milanovića i što je planirano za taj dan? Što se tiče protokola, mi nemamo nikakva protokola iz njegova ureda. Ovo što imamo od udruga, udruge... Jesu vas zvali uopće za... Nikdo sa mnom nije iz ureda komunicirao, osim ljudi iz udruge. E sad, ja poštujem instituciju predsjednika svake države, pa tako i nama drage Hrvatske države, tako da... vidjet ćemo to kako će to, još mi sve ne znamo, ali vidjet ćemo to kako... Tajming nije dobar. Mislim da tajming nije dobar, da je to jedan dan kad bi mi mogli posvetiti više vremena za taj događaj, ne bi bilo tu nikakvih nesporazuma, ali vidjet ćemo, ja mislim da ćemo... Da, treba se uskladiti raspored, jer definitivno težak je dan što se tiče, znači nakon misle. Mi smo obilježavali dan grada na sam 15. kolovoza, pa smo svi u problemu bili. Jeste li sa organizatorima razgovarali, zašto su oni pristali na taj dan? A oni su htjeli taj dan. Oni su htjeli taj dan, Koliko dobro, ipak vi kao gradonačelnik opet imate neke ovlasti. Ja sam rekao da to ja ne prihvaćam, ali evo oni, ne znam iz kojih razloga, ili ta komunikacija njihova sa njihovim uredom, kakva je, ja ne znam jer to on traži, ili on tu negdje blizu na Dalmaciji, pa će to leći. A dobro, mislim da ćemo to obaviti. Očekujete da ćete biti skupa na misi taj dan? Na misi ja ću najvratnije biti, ne znam će li koliko ja znam, da ovo na misli ne ide. Ali pojavi se reda, a radi. A nije bio u Kninu, bio je protokol ovamo, a na misi nije bio poslao iza sam ih. Aj, nadamo se da ćemo ga... Ali to je njegova stvar, neću ja ulazi u živost. Pa ovdje će položiti se jedan vijena za sve branitelje i za sve poginule i u prvom i drugom svjetskom ratu, posebno trebamo dati pijetet našim poginulim braniteljima u Domovinskom ratu, obiteljima poginulih branitelja i svim žrtvama svih ratova na ovim područjima, a bilo je jedno. Gospodine Topiću, evo pitao sam gradonačelnika, upravo ste spomenuli naše branitelje, za gospodina dolazi predsjednik Milanović u Široki Brijeg, da li ste vi informirani sa tim detaljima, da li ste pozvani? Pozvani smo, ajmo reći od udruge branitelja, ne znam ko je pozvao, nismo poznati, nemamo čak nekog posebnog protokola, niko nije kontaktirao posebno nas, gradsku upravu, ipak dolazi u Široki Brijeg. Pa mislite li malo da je to ružno da vas kao gradsku instituciju nisu kontaktirali, a ipak znam. Predsjednik dolazi, ne dolazi netko sa strane, ne dolazi mili ili tako nešto? Trebalo je biti kontaktirati rad gradonačelnika, predsjednika gradskog vijeća, trebalo na osnovu toga je napraviti protokol, a šta će biti, bit ćemo. Očekujete li da ćete možda biti na istoj misiji na kojoj će biti predsjednik Milanović? Imate li to u planu? Nisam siguran, ja imam obaveza svoje koje sam već planirao, pa nisam siguran da će biti. To je u zadnji čas i došla poznica jučer. Mislim da nije. Ok, hvala vam lijepo. Molim lijepo.